Cijeloga smo tjedna gledali snimke nereda na autocesti A1 kada je na odmorištu Desinac došlo do masovnog sukoba navijača Hajduka i policije nakon nogometne utakmice Dinama i Hajduka u Zagrebu. Policija je pratila navijače Torcide koji su se u koloni od oko 260 vozila autocestom zaputili prema Splitu, a onda zaustavili na odmorištu Desinac. Policija je priopćila kako se kolona ondje namjerno zaustavila i zauzela sve tri kolničke trake te blokirala policijsku pratnju. Došlo je do masovnih nereda. Navijači su na policajce bacali zapaljene bengalke i rakete, te ih prskali pjenom iz aparata za gašenje. Ozljeđeno je 35 ljudi, među njima je i nekoliko ranjenih vatrenim oružjem. Kao i uvijek u sličnim prilikama, jedni osuđuju navijače, drugi policiju, no kakve god ko argumente iznosio, svi bi se trebali zabrinuti nad količinom iskazanog nasilja a nasilje i netolerancije u društvu nešto je na što se ne bismo trebali privikavati i slijegati ramenima, jer kao nasilje ima svugdje, pa je normalno da ga ima i u nas. Navijačko nasilje i ružne scene koje smo gledali, nažalost, su se vremenski gotovo poklopili s užasnim događajem koji se zbio u mirnom slavonskom gradiću Našicama. Ondje je 24-godišnji mladić ubio svoju četiri godine mlađu bivšu djevojku jer se nije mogao pomiriti s činjenicom da ga je ostavila. Ta stravična horor priča, zločin u Našičkom parku iza ponoći, ubojstvo hladnim oružjem jedne osobe koja je jedva pravo zakoračila u život, potresla je ne samo taj grad već i cijelu Hrvatsku. Kad se nasilno ugasi jedan mladi život kao što se prošloga tjedna zbilo u Našicama, svi postavljaju pitanje kako se to moglo dogoditi, tko je zakazao i je li tragični događaj mogao biti izbjegnut? A odgovor je samo jedan. Krivi smo svimi koji okrećemo glavu pred nasiljem i mislimo kako se ono nas ne tiče dok se ne dogodi pred našim vratima. Na tragičan, užasan način kako se zbilo u našicama. Nije samo nasilje obilježilo tjedan iza nas. Ono je tek trenutačno prevladalo nad kriminalom, o čemu mediji svakodnevno izvještavaju. Pa ako bi se birao najspektakularniji prošlotjedni događaj vezan uz kriminal, onda bi to svakako bila vijest kako iz Zagrebačke kliničke bolnice Sveti duh nestalo lijekova u vrijednosti 2 milijuna kuna. To je otkrila nova uprava koja je potvrdila kako 2 milijuna kuna vrijedni lijekovi nisu potrošeni za terapiju pacijenata te da ih nema nigdje u bolnici. Možda vam se čini nevjerojatnim kako iz neke bolnice može netragom nestati lijekova vrijednih 2 milijuna kuna, no valja obratiti pozornost na naziv bolnice. Ona se zove Sveti duh, pa možda u njoj neki drugi duhovi, duhovi kojima ništa nije sveto, nemilica troše lijekove ili ih, ko zna, možda nekom i negdje prodaju na crno. A da u zdravstvu milijuni kuna, kako smo vidjeli na primjeru kliničke bolnice Sveti duh, ne znače ništa, svjedoči i podatak s kojim su nas mediji upoznali prošloga tjedna. Za obnovu zagrebaških bolnica stradalih u potresu, zašto smo od EU dobili oko milijardu kuna, uspjeli smo potrošiti tek 1,9 milijuna kuna. Gotovo isto toliko novca koliko je ukradeno na lijekovima u kliničkoj bolnici Sveti duh. No priča o neiskorištenoj milijardi europskog novca koje ne znamo potrošiti, Puno je gora od ukradenih lijekova. Ne upotrebimo li europski novac za obnovu bolnica do lipnja iduće godine, a radi se o milijardi kuna, morat ćemo ga vratiti. U tome nam neće moći pomoći ni Duh sveti koji je vjerojatno od nas, vidjevši što u zdravstvu radimo, već odavno digao ruke. tjedno za nama ukinute su još neke od samo nekoliko preostalih epidemioloških mjera, pa je nošenje maski obavezno još jedino u zdravstvenim ustanovama. Što se sustava socijalne skrbi tiče, nošenje maske obvezno je samo za pružatelje socijalnih usluga, ali ne više i za korisnike kao ni za posjetitelje. Također, ni karantena više nije obvezujuća, pa hoće li netko od oboljelih ili onih koji sumnjaju na COVID u samoizolaciju, isključivo ovisi o njihovoj dobroj volji. Tako nam je od silnih mjera, uključujući logdan koje je propisivao stožer civilne zaštite, ostao čini se još jedino taj stožer. No, pitanje glasi, možemo li odahnuti i je li pandemiji došao kraj? Možda pandemija broj posljednje dane, ali stižu prilično alarmantne vijesti o epidemiji majmunskih boginja. Pa eto, nove prilike za teoretičare zavjere da izađu s tezom kako je to s majmunskim boginjama samo monkey business ili prevedeno na hrvatski majmunska posla farmaceutske industrije. Posebni savjetnik premijera Andreja Plenkovića za ekonomiju najavio je prošloga tjedna da će vlada u vremenu koje je pred nama izaći s novim paketom mjera kako bi obuzdala inflaciju. Kakve će to mjere biti nije rekao, ali je zato podsjetio na one već donesene. Pa se pohvalio kako još u travnju vlada građanima već poslala veliki paket mjera vrijedan 5 milijardi kuna. Spomenuo je smanjenje stope pdv na hranu i energente, prvenstveno plin, i rekao kako to pridonosi održavanju stabilnosti kupovne moći građana ali građani to nekako ne osjećaju naprotiv kad god dođu na benzinsku crpku da bi napunili spremni gorivom čini se da vlada požar inflacije gasi benzinom zato kao da su nekako skloniji zamoliti vladu da više građanima ne šalje pakete za obuzdavanje inflacije jer su se već opekli pa kažu čuvaj se vlada i kad pakete šalje Bilo je veselo prošloga tjedna u mnogim hrvatskim gradovima gdje su maturanti proslavili završetak srednjoškolskog obrazovanja. Od njega ih dijeli još samo matura ili, kako se kolokvijalno kaže, ispit zrelosti. Bilo je veselo kao što priliči mladosti. Negdje manje, negdje više bušno, negdje i preko granice onoga što se očekuje od mladih, pred kojima je još samo službeni ispit zrelosti. Uglavnom, plesalo se i veselilo, a pojedini incidenti nisu zasjenili opću sliku razragane mladosti koja kreće u novo razdoblje svojih života, za koji dan i s ispitom zrelosti. No pitanje je u kakav svijet ulaze i kako će se tko od njih u njemu snaći. A taj svijet svojim činjenjem ili nečinjenjem izgradili su stariji, njihovi roditelji, bake i djedovi. I bilo bi dobro uspjeli u takvom svijetu naći svoje mjesto i promijeniti ga bar malo nabolje od onoga u kakav se gurnuti.